Tijekom postaje važna točka na karti Austro-Ugarske nakon 1870. godine i uspostave mađarskog provizorija. Mađari vrlo ozbiljno shvaćaju stratešku poziciju Rijeke za izvoz njihovih proizvoda, te počinju ulagati u infrastrukturu, lučku infrastrukturu, ali i u izgradnju industrije. Sredinom 19. stoljeća proširuje se Riječka luka i to zahvaljujući novim inovativnim tehnologijama gradi se lukobran ispred grada. Slično je rješenje poput onoga koje je napravljeno u luci Marseille, a činjenica je da je na ovom idejnom rješenju sudjelovao i francuski inženjer Hilarion Pascal. Projekt luke uspješno je ostvaren zahvaljujući mađarskom arhitektu Antalu Hajnalu, a skladišta u luci građena su upotrebom različitih tehnologija, a neke su od tada bile vrlo inovativne. Iako s određenim zakašnjenjem Rijeka se 1873. povezuje sa Budimpeštom preko Karlovca i sa Bečom preko Ljubljane i Pivke. To je bilo presudno za daljnji razvoj luke i uopće transporta robe preko Riječke luke. Rijeka osim toga postaje i jedna od najvažnijih luka za transport putnika, odnosno emigranata u Sjedinjene Američke Države. Za njih je 1908. godine otvoren hotel Emigranti, gdje su oni za relativno male novce mogli čekati daljnje putovanje u Ameriku i sređivanje njihovih dokumenata. Lučki promet pogoduje i brodogradnji, te se nekoliko malih brodogradilišta 1905. godine objedinjuje u veliko brodogradilište Danubius. Razvoj industrije nastavlja se na dotadašnju manufakturnu proizvodnju koja je zapravo započeta početkom 19. stoljeća. Na ušću riječne nalazi se tvornica papira, zatim tu je industrijski mlin, a dalje se grade tvornice kao što su tvornica duhana, ljuštionica riže, zatim tvornica Whitehead gdje se proizvodi torpedo i napokon rafinerija nafte. Rast i preobrazbu Rijeke možemo pratiti zahvaljujući prvim riječkim fotografima, a vjerojatno najvažnija i najznačajnija fotografija koja je tada snimljena u Rijeci bila je ona koju je načinio Peter Salher, koji je fotografirao let ispaljenog puščanog zrna i dokazao postojanje fenomena probijanja zvučnog zida. Ulice su isprva noću osvijetljene plinskim svjetiljkama, a od 1903. i električnim. Javni gradski prijevoz osiguran je tramvajima koji isprva vuku konji, a sve češće su tu i automobili. Pjaca Adamić je već 1878. imala djelomično asfalt. Rijeka ubrzano izlazi iz svojih srednjovjekovnih okvira, zahvaljujući i urbanističkim planovima i ostvarenjima najuspješnijeg riječkog gradonačelnika Giovannija Ćoteka.